Grad Zagreb su pogodile tri elementarne nepogode, sad to možemo jasno reći, svi znamo o COVID-u, svi znamo o potresu, ali vidimo da je ona ključna elementarna nepogoda koalicija Milana Bandića i HDZ-a. To kažem zbog toga što smo danas 7,5 tjedana od potresa još uvijek u situaciji gdje građani ne znaju jasne protokole. Tek ovog tjedna smo dobili od strane vlade određene prijedloge i konkretne iznose kako će se pomoći građanima stradalima u potresu. Još uvijek nemamo precizne podatke o broju stradalih, spominje se oko 6000 ljudi koji su ostali bez doma, spominje se oko 3500 objekata gdje su stradali dimnjaci i blizu 20000 objekata koji još uvijek nisu pregledani, čak niti u onoj prvoj fazi, dakle onog brzog pregleda. Dakle, radi se o tome da je, vidjeli ste, premijer posjetio sjednicu Gradske skupštine, prošli četvrtak koja se održi, gdje smo mi sjedili iz oporbe na Trgu Svetoga Marka i drago mi je da je tada se malo više uključio u pomoć Gradu Zagrebu. Do tada se vlada ponašala prema gradu kao loša maćeha. Vidimo ove mjere koje sada spominje ministar Štromar i jučer ih je predstavio premijer Plenković su zapravo prepisane mjere iz prijedloga oporbe koje smo predstavili još prije tri tjedna kada smo vidjeli da Milan Bandić i HDZ nemaju konkretne planove i prijedloge kako pomoći ljudima koji su stradali, nemaju jasne protokole i nisu im željeli reći da se hitna sanacija dimnjaka, uključenja na primjer na plinsku mrežu, popravak zabatnih zidova, popravak krovova u onim manjim intervencijama mogu obaviti već sada, već su se i mogli obaviti prema postojećim zakonima i postojećim protokolima. Za to nam nije potreban novi zakon o obnovi Grada Zagreba. Taj zakon će biti potreban za cjelovitu obnovu, posebno za one objekte koji su potpuno urušeni, koji će se morati ili potpuno mijenjati ili ih ozbiljno zapravo obnoviti prema najmodernijim uvjetima, dakle da bi se stekli uvjeti za statičku sigurnost. Želio bih još reći da je ovakva prilika koja je se zapravo ukazala, moram reći prilika, jer vidimo da prije 140 godina, već sam o tome više puta govorio, Grad Zagreb je taj potres, tu nesreću iskoristio kako bi se potpuno obnovio, kako bi se proširio današnji centar grada, kojeg poznajemo ovakvog kakvog danas imamo i ono je upravo se zapravo izgradio poslije potresa koji se dogodio, velikog potresa prije 140 godina. Stoga je ovo bila prilika na kojoj su sada dakle, pali i Milan Bandić i HDZ zajedno u koaliciji i ono što danas možemo vidjeti da se sada već predizborno zapravo pozicioniraju, da se odmiču jedni od drugih, da se potkusurivaju sa planovima obnove. Informacije koje dobivamo iz radnih tijela za pripremu zakona su potpuno katastrofične jer spominju mogućnost izgradnje stanova za sve one ljude koji neće moći obnoviti svoje stanove u centru grada. Spominju mogućnost gradnje novih zgrada za te ljude na području Podbrežja gdje gradonačelnik zapravo pokušava oživjeti svoj propali projekt, a čak postoje i informacije da se sa sveučilištem u Zagrebu razmatra da se na području kampusa Borongaj gradi naselje za te ljude kako bi profitirali samo sveučilište. Nadamo se da ćemo uskoro znati precizne informacije jer ljudi su zaslužili, one koji su stradali, imati te informacije kako će im se konkretno pomoći.